Osnovna škola Matija Vlačića u Labinu i centar Liče Faraguna jedine su dvije škole u Hrvatskoj koje su u okviru projekta Valamar brine za marende fine uspjele osigurati besplatne zdrave školske marende za cijelu školsku godinu. Dvije škole napravile su zanimljiv video i javile se na natječaj najveće hotelske kuće u Hrvatskoj. Njihov video osvojio je žiri, a ideja projekta bila je poboljšati prehranu školaraca. Valamar svakodnevno dostavlja već gotova ili polugotova jela i to raznovrsno, znači od hladnih do toplih obroka. I vrijednost tih obroka je veća nego što je subvencija od ministarstva. Djecu ovime potičemo na zdravu prehranu. Iako na početku nisu htjeli isprobati različito povrće i umake, sada svatko od 338 učenika osnovne škole Matija Vlačić u školskoj kuhinji uvijek pronađe nešto zanimljivo i zdravo za sebe. Mislim da je najvažnije da su učenici zadovoljni, da imaju veliki izbor. Znači svakodnevno mogu birati između kuhanog obroka ili ako će sendviče, voće, povrće, različiti dipovi. Mislim da je to zaista jedan projekt koji pruža puno i koji je u skladu sa nekakvim preporukama i ministarstva. Kako je hrana u školi? Dobra, ali nešto kad ne volimo, ali prvo trebamo vidjeti šta je tu na stolu i ako mi to ne volimo, možemo samo uzeti šta je na onom drugom. Na primjer namaze, kruh ili na primjer neke kolače, voćke, ima puno toga. Koje vam je najdraže voće? Jabuka. A kako vam se sviđa hrana u školi? Super je. Šta najviše voliš jesti? Riž biži. Preko ovog projekta osigurani su svi obroci za 11 učenika, 5 obroka dnevno za djecu koja su na domskom smještaju i jedan obrok dnevno za učenike koji samo pohađaju nastavu, istaknuli su iz centra Liče Faraguna. Najveća promjena je u tome što sad svaki dan imaju kuhanu marendu. Prije nisu imali svaki dan, nego jednom do dva puta tjedno. I moram reći da su djeca izuzetno dobro prihvatila kuhane marende. Kroz ovaj projekt djeci su osigurani kvalitetni obroci za koje se koriste i namirnice iz lokalnih OPG-ova, a ključni ljudi nadaju se da će, zahvaljujući ovome, djecu dugoročno osvijestiti o zdravim prehrambenim navikama.